Prva osoba pokopana na groblju Mirogoj 1876. godine bio je zagrebački Židov, sportski pedagog Miroslav Singer, začetnik tjelovježbe u Hrvatskoj. Njegov je grob uz sam glavni ulaz, u katoličkom dijelu groblja, koje potom dobilo i svoj protestantski, pravoslavni i židovski, odnosno izraeličanski dio, s nizom karakterističnih crnih granitnih spomenika. Baš zbog svog multikonfesionalnog karaktera, židovsko groblje preživjelo je NDH, u kojoj je stradalo 9 od ukupno 12.000 zagrebačkih židova. Njegova destrukcija počela je tek 20 godina kasnije, u socijalizmu. Židovsko groblje je bilo intaktno zapravo do krajem 50. godina prošlog stoljeća, kada je donesen zakon o grobljima, koji je dozvoljavao da se svakome onome ko ne plaća grobno mjesto, nakon 10 godina taj grob može uzeti i dodijeliti nekom drugom. Konzervator i restaurator Rade Jovičić na Mirogoj dolazi još od 1972. kada je kao student Akademije likovnih umjetnosti pomagao klesarima da realiziraju neki zahtjevniji nadgrobni spomenik. Tada sam počeo primjećivati da na Mirogoju se događa neobičan događaj, a to da se masovno ruše stari nadgrobni spomenici. Baš te godine, ja još nisam bio 68. 69. 70. tu, ali vidljivo je po tragovima okolo da se već oko klesarske djelice izrazito puno bilo spomenika koji su bili obezvrijeđeni. Nije puno bilo onih od skupog materijala, jer to odmah su klesarca sjecali u rob. Ali ono što je, recimo, nije se smatralo vrijednim kamenom, se samo guralo do zada. I to su radionice bile dosta zatrpane takvim spomenicima. A ja sam gledao pa sam se zaključio, to ne bi trebalo tako, je li? Kome god sam rekao, je svakako, daj, molim te, šta kompliciraš, ne? Početkom 60. godina 20. stoljeća, gradska groblja su započela s velikim radovima uređenja Mirogoja, pri čemu je s 13 židovskih polja ekshumirano više od 3.500 zemnih ostataka. Židovska populacija, kao što je poznato, u Zagrebu je stradala preko 80% židovske populacije. Prema tome, nasljednika koji bi plaćali te grobove nema. Naravski da je bilo nekoliko ljudi, ja dan danas znam, koji plaćaju grobnice i ne onima koji su njihova najuža obitelj ili daljnja obitelj. Na taj način se isto jedan dio grobova sačuvao. Kraus procjenjuje da oko 50% groblja više nije židovsko i pokušava sačuvati barem njegove ostatke. Židovska zajednica koju vodi svedena je na manje od 1000 članova, s prosjekom starosti od oko 70 godina. Drugi put mirno promatrate kako nestajemo. Upozorio je na komemoraciji žrtvama holokausta svoje sugrađane Ogjen Kraus. Sad 20-30 godina ne postojimo. Prema tome izbrisani smo kao stanovnici. Izbrisana su mnoga mjesta u Zagrebu koja su označavala židovsku prisutnost u gradu Zagrebu. I samo treba još satrati groblje, nije nas nikad bilo, niti smo postavili. O tome govorim. Pa sam ulaz u židovsko groblje najbolje govori o tome da niti ulaz židovskog groblja nije mogao sačuvati svoje znamenje, da se zna gdje se ulazi. Nažalost, isto tako, ako pogledate preko puta židovskog groblja, onda ćete vidjeti ne znam koliko stotine i stotine spomenika sa židovskog groblja, ljudi koji su ostavili znamenje ovoga grada. U svojoj radionici preko puta židovskog dijela Mirogoja, Rade Jovičić spasio je više od 400 spomenika koje su novi vlasnici grobova htjeli baciti. Sačuvao je i nadgrobne spomenike članova obitelji Aleksander, koja je nestala u holokaustu. Da nije bilo Jovičića, kao jedina uspomena na te važne industrijalce, ostalo bi ime stuba što vode prema Rokovom Perivoju. A masovna je bila želja da se sruši. Nevjerojatno. Raskošni crni spomenik
prekrasan, veliki, od nekoga bogatoga, možda Židova, ali nije nužno da je Židova, dođi čovjek i kaže, molim vas, gdje to polupajte, sklonite, nosite, dajte možda jedan jednostavni mali od kulira, metnite spomenik. Jel? Dakle, tako, to je estetika takvoga bila vremena. Jel? I tako se skupljalo tih spomenika, ali nije toga puno što sam baš ja rušio. Puno je više toga što su drugi rušili, a ja naišao, on ruši, pa kaže, molim te, nemoj, daj mi to. I tako sam stjecao masu tih spomenika, negdje se mora i dobro platiti. Jel, neko ko je promućuran pa traži dosta para za to. Ali ja sam sakupio respektabilnu količinu takvoga kamenja. Cilj je bio prvenstveno ne bili nekome prodao neki od takvih spomenika na način da ga nagovorim da ne meće tu jednostavnu serijsku industrijsku pločicu, nego evo zašto ne bi vratili ovakav lijepi spomenik, napisat ću vaša imena gore, jel? I neko je to prihvatio, jel? Ko je tradicionalist u nekom svome, ko vintaž promišlja, na primjer, jel? Dakle, vrlo mali broj tih starih izvornih grobova je sačuvan. Ipak prevladavaju ti grobovi recentne produkcije, dakle, negdje od tih 50-ih, 90-ih godina, tad je bio najveći zamah ono radova i mijenjanja tih grobova. I s druge strane, nažalost, da nam je i nekakav postotak zaista povijesno vrijednih spomenika tek 15%, što je stvarno vrlo, vrlo mali broj. Nakon što su u socijalizmu devastirani središnji dijelovi židovskog groblja, gdje su potom pokapani nežidovi, u 90-ima devastacija dobiva novi oblik, jer tada nestaju oni najvrijedniji i najvidljiviji spomenici, smješteni uz Mirogojske staze. Pravo korištenja groba počinje se prodavati onima koji svoj novi društveni status žele potvrditi grobnim mjestom unutar Mirogojskih arkada. Židovsko groblje, nažalost, nije se niti do toga držalo da se bar zadrži ona osnova, a to znači prvi red. Ti su zapravo gotovo i najviše stradali, jer svatko želi biti u prvom redu pokopan. Tvrtka Gradska groblja donedavno je, po neosobito transparentnim uvjetima, prodavala pravo korištenja onih grobnih mjesta za koje više nitko ne plaća naknadu. Međutim, ako se ta naknada uredno plaća, oni su nemoćni, odlučili korisnik uništiti stari grob. U službenom odgovoru koji smo dobili od gradskih vlasti, navodi se da su na nestanak židovskih grobova od sredine 20. stoljeća do danas utjecali i sami nasljednici iz židovskih obitelji, koji su grobove dali na daljnje korištenje drugim osobama koje nisu židovske vjeroispovijesti. Tako nekoć kompaktno židovsko groblje nastavlja gubiti svoj karakter, a cijene pojedinih grobova ponekad dosežu i vrijednost manjeg stana. Dosta tih nama nepoznatih ljudi koji su ostvarili veliki kapital su dolazili do izražaja na ovaj način, da kupuju veoma raskošno mjesto. Navodno da i 150 tisuća eura nije zasvrblo nekoga da izbroji za grobno mjesto. Jel? Njuškalo, pogledajte si Njuškalo, Mirogoj, groblje. Za koje novce se prodaje. Ne prodaje se to grobovi, da se razumijemo. To je prava ukopa. Jer grobovi su, je grobno mjesto. A vlasništvo svih grobova je grad Zagreb. Pogledajte se cijene. Nažalost, je tako. Danas su u oglasnicima grob u židovskom dijelu Mirogoja ustupa po cijeni između 15 i 35 tisuća eura. U nekim oglasima koristi se standardna terminologija u trgovini nekretninama. Vlasništvo 1/1, cijena na upit. Trgovci grobovima smislili su i neke posebne termine, pa se ona najelitnija ulica, od Tuđmanovog groba do Centralnog križa, u njihovu slengu zove Ilica. I ako ćete biti na Ilici, onda ćete platiti. Zatim, ako uz arkade, prema gore i prema dole od centralne crkve, ako si baš uz arkade, to se zove prvi red do mora. Pa ako ćeš tu, onda ćeš platiti. Jel? A mjesta takvih na raspolaganju nema, pa onaj ko ima i hoće da otpusti, taj može reći, kaže koliko god hoće. I tu počne teški problemi.
Jer kad građanin to kupi, on je kupio mačka u vreći. Kupi, hoće reći, nekom odstupi, je li? Da li za novac ili neku razmjer, ne znam sad kako je došao do toga. To je čitav kolona pravnih zavrzlama u kojima onaj koji to prodaje može prevariti onoga koji to kupuje. Pa je li to da taj ko to odstupa, on jest korisnik, ali nigdje ne stoji da njegova tetka još ima pravo da se u to pokopa. Sad ovaj se uredi grob jednog dana pokopa i mu nepoznatu ženu unutar, jer ona ima to pravo. Čuo jesam za to da takvi kolporteri ili posrednici, nekakvi koji love mogućnost da dođu do nekakve zarade više, a ne bavi se time uopće, nego ko zna čime se on drugim nešto bavio, da nađu nekakav način da dođu do tog vlasnika groblja. Upravo groblje u pravilu nema pravo dati nekom građaninu podatke o korisniku nekog groba. Da li on radi to da sjedi kraj nekoga groba koje on cilja pa da čeka pa kad dođe bakica da on s njom pokuša prijateljovati, razvijati neko prijateljstvo, on je bilo došao do nekih podataka. Ima nekih priča da i takvih slučajeva bilo, ne znam. Sve do 1992. na Mirogoju su se mogli postavljati svakakvi spomenici. Tek tada su zagrebačke vlasti odredile da se za svaki zahvat treba tražiti prethodno odobrenje, no ta se odluka o zaštiti nije uvijek poštovala. Nakon odlaska administracije Milana Bandića, Gradski zavod za zaštitu spomenika kulture odredio je stroži sustav zaštite ugroženog groblja, što uključuje zabranu kulir ploča, ali i očuvanje spomenika i imena svih pokojnika. Mora sačuvati izvorni taj spomenik s tim natpisom, ne ako grob nema nekakvih posebnih vrijednosti, ali svakako se ta imena moraju ili dati ponovo uklesati i mora se istaknuti na primjerenom dijelu groba. Naime, ono što su ljudi često činili da bi zadovoljili formu, stavili bi nekakvu malu pločicu na poleđinu groblja ili negdje na taj grobni okvir, što nama nije prihvatljivo i to u našim mjerama zaštite, jer je Mirogoj aktivno groblje i tu se stalno događaju i ukopi. Ljudi dolaze sa zahtjevima za uređenje groblja. Kod ovih različitih vjeroispovijesti isto je došlo do miješanja i ljudi se međusobno vjenčaju, prelaze s jedne vjeroispovijesti na drugi. Ponekad, evo baš konkretno što se tiče židovske zajednice, sami vlasnici groblja ne žele zadržati ta židovska obilježja na vlastitim grobovima. Mi smo imali 30 upita uopće za zahvate na židovskom dijelu groblja od 2021. kad smo donijeli te mjere zaštite. Od tih 30 zahtjeva četvore tražilo uklanjanje ovih židovskih oznaka i naravno mi to nismo dozvolili. U zadnje vrijeme grad Zagreb snosi dio naknade za stare grobove bez nasljednika, sve dok se zakonskim promjenama ne odredi dugoročni model njihove zaštite. Na Mirogoju su zamrznute sve aktivnosti, čime je u posljednji tren spašeno od devastacije i ekshumacije onih 227 židovskih grobova za koje više nitko ne plaća troškove održavanja. Neka rješenja ipak postoje, barem u drugim gradovima. Rijeka je napravila jedan izuzetno lijep korak, riječko gradsko groblje, a to je da nema ukopa bez dozvole u židovski dio groblja, bez dozvole židovske zajednice. A ako židovska zajednica to dozvoli, onda se dotična osoba ukapa bez obilježja, sa imenom, prezimenom i sa svim svojim ostalim podacima, ali bez znaka njegove vjeroispovijesti. Što smatram da je, ako se želi sačuvati osnov groblja, je jedan potez koji je zaista i civilizacijski, ako hoćete, meni prihvatljiv. Za razliku od Mirogoja, koji to nije nikada poštivao, niti se ikada pitalo nešto. Kao što je Mirogojsko groblje podijeljeno po konfesijama, tako su podijeljene i njegove arkade, što se jako lijepo vidi iz obilježja na kupolama. Planirano je da arkade dobiju svoj nastavak sve do kraja židovskog groblja, u koje bi se mogli smjestiti spomenici koje je Rade Jovičić spasio. No zagrebački potres je sve te planove odgodio, jer prije izgradnje novih treba obnoviti stare arkade.